Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji. Pratite vijesti. U organizaciji Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa u Vukovaru je održano savjetovanje i edukacija dužnosnika i službenika svih razina Vukovarsko-srijemske županije. Tema savjetovanja bila je sprječavanje sukoba interesa u obnašanju javnih dužnosti te uloge i značaja sustava imovinskih kartica kao sredstva u borbi protiv korupcije. Osim toga, govora je bilo i o etici u radu državnih službenika te o prevenciji korupcije i sukobu interesa državnih službenika. Educiramo ljude u pogledu ovih tema. Dakle, Ministarstvo uprave drži edukaciju vezanu za etiku kod državnih službenika. Ministarstvo pravosuđa ima jednu prezentaciju vezanu za korupciju i borbu protiv korupcije, a djelatnici iz ureda povjerenstva drže prezentaciju i educiraju ljude vezano za sprječavanje sukoba interesa. Predstavnici Cestinga, Hrvatskih cesta i Uprave za ceste Vukovarsko-srijemske županije održali su zajednički sastanak s temom održavanje javnih cesta u zimskom razdoblju. Još jedanput je istaknuta važnost koordiniranog djelovanja, zahvaljujući kojem u proteklim godinama nije bilo većih problema prouzrokovanih zimskim padalinama. Za održavanje ukupno 723 km javnih cesta u županiji osigurano je 20 vozila i uobičajena količina posipača. S obzirom da se ne očekuje ekstremna zima, većih problema ne bi trebalo biti. Prema onome što već iz iskustva možemo reći, dakle, smatramo da je to dovoljan broj vozila i da će dakle i ove godine dakle prometnice na području Vukovarsko-srijemske županije biti prohodne bez obzira dakle kakvi vremenski uvjeti bili. Vinkovačka udruga ljubitelja filma Rare, koja je započela s radom 2006. godine, ovih dana slavi peti rođendan. Udruga je pokrenula festival dokumentarnih rock filmova Dorf, koji je u ovih 5 godina gostovao u 49 gradova u Hrvatskoj, Srbiji, Makedoniji, Sloveniji, BiH, Češkoj, Njemačkoj i promovirao ovaj zanimljiv podžanr dokumentarnog filma. Ova vrlo aktivna udruga priprema i projekt prekogranične suradnje s partnerima iz Brčkog, u kojoj bi bila uključena po jedna osnovna škola iz Vinkovaca i Brčkog. U cijelu priču uklopilo se i društvo Naša djeca. Značaj svega učinjenog podcrtao je i današnji posjet Vinkovcima predstavnika Hrvatskog filmskog saveza. Imat ćemo dakle jedan program koji se bavi pokretanjem filmskih skupina po osnovnim školama i drugi koji će se baviti Forum kazalištem, što radimo u suradnji dakle sa društvom Naša djeca, uz veliku pomoć Skiga iz Gunje, koji su već postali isto jedna vrsta brenda, pogotovo na ovom teritoriju osnovne škole. Naravno da je to na prvom mjestu osnovna škola, pogotovo zato što u osnovnoj školi u okviru hrvatskog jezika postoji medijska kultura kao četvrto nastavno područje. Ako tome dodate i razvite i dječje filmsko stvaralaštvo, koje hvala Bogu u Lijepoj našoj već traje više od 6 desetljeća. Sport. U 7. kolu druge hrvatske malonogometne lige skupine Istok, Vinkovci su u derbi ogledu ugostili igrače Ivankova. Gosti su agresivnijim pristupom na kraju slavili pobjedu 5:3, te su se tako popeli na prvo mjesto na ljestvici. Mi imamo tu igrače koji igraju u seniorskom pogonu, 94. godište, 93. To su sve mladi dečki i mislim da je, što se tiče kvalitete, to je tu al pari, ali mislim da smo mi na mladost i na svježinu ipak dobili. Vidjeli ste sami da je njihov golman, da je igrač utakmice bez obzira na njihove strijelice, čovjek je obranio 12 do 15 prilika, prestao sam brojat kod 10. Fulali smo 2 penala, imali smo šanse. Mislim da su gledatelji uživali i drago mi da je došlo ovako puno ljudi. I pred sam kraj, samo još o vremenu, dan je obilježilo sunčano, ali prohladno vrijeme s temperaturom od 7 Celzijevih stupnjeva. I sutra će biti pretežno sunčano. Ujutro mjestimice magla ili niski oblaci, ponegdje i dugotrajniji. Najniža temperatura zraka od -7 do -2, najviša dnevna između 4 i 9 Celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima. Hvala vam za pozornost. Ostanite i nadalje uz naš program. Doviđenja.